Prisiljeni su raditi u mraku. U Gazi se troše posljednje zalihe goriva. Zdravstvene vlasti kažu da bolnice u gradu Gazi ne rade, a ostali u pojasu jedva funkcionišu. Nemamo struje osim u hitnoj pomoći. Pedijatrijski odjel ne radi, kao ni porodilište. Nijedan internistički odjel više ne radi. Ali u ovom ratu nema predaha. Izraelske snage napadaju i spasioce koji izvlače tijela ispod ruševina. Mnoga mjesta su više puta pogođena, što znači da u pojasu nema sigurne lokacije. Ove bebe premještene su iz bolnice Al-Aqsa u bolnicu Al-Auda. Opasno je doći do njih jer su bolnice i ambulantna vozila više puta bili na meti izraelskih snaga. Ovo je jedna od rijetkih bolnica koja radi i ima inkubatore. Ove bebe nisu svjesne rata koji bjesni na polju i prijetnje za njihove živote. Nedostatak odgovarajućih prijevoznih sredstava stvara mnoge probleme i trudnicama i bebama koje već pate. Dolaze ovamo gdje je situacija krajnje teška. Ovdje radimo i carske rezove. Jedinica intenzivne njege je uvijek puna. Nedostaje nam slobodnih kreveta. Jednom smo imali samo 6 inkubatora na 8 prijevremeno rođenih beba. Ali za sada spavaju, rođene u ratu i s neizvjesnom budućnošću. Adnan Pašefendić, Al Jazeera.